Pozdrav svima, evo, završio je kvalifikacijski dan u Liverpoolu. Jako težak dan za mene, ujedno evo, i ponosan sam uz to što je bio i težak. Ja sam odradio svoje kvalifikacije evo, stvarno na jednoj vrhunskoj razini i mogu reći da sam svoju izvedbu i svoju i psihičku spremu podigao na još jedan viši nivo i evo, zbog toga stvarno mogu reći da sam jako ponosan. Nažalost, evo, do samoga kraja je bilo neizvjesno i čekao sam do kraja da zadnji gimnastičar doskoči i završi svoju vježbu na parteru. Nažalost, eto, nisam uspio ući u finale na svom drugom svjetskom prvenstvu, ali evo, mogu se samo okrenuti novoj sezoni i reći da ću ići dalje još jače, da ću se još više truditi, da ću pojačavati svoj start vježbe i da očekujem sljedeće godine puno bolje rezultate i puno bolji plasman na svjetskom prvenstvu.